svaka 2-3 mjeseca se održava sjednica izvršnog odbora Hrvatske zajednice županija. Veseli me da su kolege župani i njihovi zamjenici odlučili da se ova održi ovdje u Varaždinu. Danas smo ovdje raspravljali o svim izazovima koji su pred nama. Nažalost, također svjedoci smo da živimo u zaista izazovnim vremenima i jedino je u razgovoru, dijalogu moguće odgovoriti na sve te izazove. Već sljedeći tjedan nas očekuje sastanak sa ministrom Primorcem o aktualnim pitanjima iz djelokruga Ministarstva financija. To je prije svega onaj limit od 20% koji ograničava na određeno djelovanje županija, znači to je 20% izvornog proračuna da se može koristiti za plaće. Mnoge županije, pogotovo nakon spajanja ureda državnih uprava i županija, to prelaze. Također bilo je govora i o raspolaganju državnim zemljištima, jer mi smatramo da se i tu treba odraditi jedna decentralizacija i da se o samom raspolaganju državnim zemljištima treba odlučiti u stvari najbliže građanima. Kao što svjedočimo, koronavirus opet raste, pred nama je jesen, potom zima, gdje se očekuje opet rast cijene i energenata, i naravno da i mi ko župani vodimo brigu o tome, pogotovo kad govorimo o našim ustanovama. Što se tiče Varaždinske županije, mogu naglasiti da za sada smo pripremili dovoljno svega, naravno ako se ne dogodi nešto baš neočekivano, izvanredno, i da će sve po meni više manje teći normalno.